Pozdrav svima. Evo, danas sam odlučio napraviti jednu recenziju jedne aplikacije koja je po mišljenju, barem meni, najbolja aplikacija koju sam ikad skinuo, to jest platio. To je Apple-ova, znači, aplikacija GarageBand. To je za iPad. Evo, sad ću vas dovesti, znači, ovako. Znači, prva stvar koju uopće imate, to jest, ne znam koliko ste upoznati sa GarageBandom, znači to je biti aplikacija, ima i verziju na Macu, za raditi glazbu. I na iPadu je stvarno genijalna. Evo, ovo je jedan stvar koju sam ja radio. Dakle, u biti imate par instrumenta, znači imate normalno klavijature, bubnjeve, možete spojiti gitaru, možete, znači, snimati zvuk, to je pjevati, tako nešto. I tako, onda imate ove smart instrumente, to su u biti instrumenti koji, ne znam, ljudima koji nisu baš nešto stručni u sviranju, pomažu jednostavno da sviraju. Na primjer, evo, smart drums. Znači, ovdje u biti, evo, mi ćemo sad odabrati, na primjer, evo, vidite, imate, znači, veliki popis instrumenta, da odaberemo, na primjer, običan bubanj i jednostavno sad stavljamo dijelove bubnjeva kako želimo da ih... Evo, znači ovdje možemo, znači, staviti ga gore da bude glasno, da jednostavno, evo, sad ćemo ih sve potrpat, pa da vidite kako to izgleda. Evo, ja ih bez veze pobacam, ali kao što čujete, to liči na nešto. Dobro, dosta sad se ti... Idemo sad, na primjer, smart bass, bass, evo ga, znači ovako, možete, znači, odabrati da ćete akorde ili note, evo. Možete upaliti autoplay, pa vam on sam u biti svira, taj akord i tako. Onda imamo, znači, smart keyboard. Evo, isto ćemo staviti na autoplay, tako najzanimljivije. Evo, vi stisnete u biti tipku i on vam sam svira, ne? I naravno, možete odabrati koji hoćete. Na primjer, hoćemo orgulje. Smart gitar. Ovo je meni u biti najdraže, to i najdraže mi je ova akustična. Znači, možete normalno ovako svirati. A na autoplayu je fakat dobra. Možete, znači, sa dva prsta ili s jednim prstom, ovisno o tome što želite, kako da on vama sam svira. Dobro. Zostavimo. E da, znači vi u biti u svakom trenutku možete krenut snimat to. Znači, evo sad, na primjer, stavimo bubnjeve obične. Evo, vidite. I znači, jako je bitna stvar što aplikacija prepoznaje jačinu udaranja, znači evo, čujete. Tako da, evo, vi sad, na primjer, krenete snimati. Znači, krenemo od početka. Vi počnete snimati, evo, znači, to snima. Sad zaustavimo, pogledamo, dobro, može neki drugi instrument, ali dobro, odemo, znači, My Songs, i ovdje vidite svoje pjesme, ne, znači imamo ovako, daj, dobro, ovu pjesmu, i sad, ovdje imamo tako, ono, timeline, ne znam koliko su ljudi upoznati s tim, sad ovdje možemo, znači, odabirati da nam neki instrument bude jači, slabi, možemo ga skroz zgasiti,
Na primjer, evo sada hoću ovo maknuti, jednostavno označim. Maknem. Ovo isto maknem. Evo, ovo je stvar koju sam ja u biti napravio. Čisto onak, bez veze. A nije loš. Evo, možemo, znači, stišati bubnjeve, na primjer. Možemo pojačati bubnjeve, stišati gitaru. Tako da, mislim da svakako vrijedi 5 dolara, tako da preporučio bi svakom koji ima iPad, jer je stvarno, mislim, bilo ko može napraviti genijalnu stvar.